Dragi slušatelji Radio Marije Bosne i Hercegovine, hvaljen Isus i Marija još jedan put. U nastavku našega programa slijedi jedna prigodna emisija. Dakle, na današnji dan, 22. veljače, prije 25 godina, Radio Marija u Hrvatskoj započela je emitirati program kao 13. postaja Radio Marije u svijetu i kao prvi katolički i religijski medij u Republici Hrvatskoj. Od tada je prošlo 9131 dan, odnosno u ovih 25 godina stalo je 13.148.640 minuta emitiranja programa Radio Marije Hrvatske. Dakle, tim povodom u emisiji koju slušate smo ugostili zamjenika glavnog urednika Radio Marije Hrvatske Andreja Paulusa, s kojim ćemo razgovarati o samom jubileju, ali i drugim značajnim momentima Radio Marije u Hrvatskoj. Dragi Andrej, hvaljen Isus i Marija i dobrodošli na valove, evo, sestrinske radiopostaje, na valove Radio Marije Bosne i Hercegovine. Uvijek je hvaljen i zahvaljujem na pozivu, zahvaljujem dragom Bogu što širi ovu veliku obitelj Radio Marije i naravno pozdravljam sve vaše slušatelje i slušateljice. Hvala lijepo. Evo, najprije od srca čestitke svima vama, dakle od cijelog tima, od cijele ekipe Radio Marije Bosne i Hercegovine na ovom vrijednom jubileju, upravo kao što ste i rekli, i širenja kršćanskog glasa i svega dobroga u domove diljem Hrvatske, a vjerujem i šire. Evo, na samom početku, možemo li se prisjetiti u stvari kako je Radio Marija ustanovljena, utemeljena u Hrvatskoj? Pa Radio Marija ovdje u Hrvatskoj je zapravo nastala po uzoru na Radio Mariju Italije. Mm-hmm. Poznato nam je već da je Radio Marija započela u Italiji 80. godina, a onda preko pokreta Krunice za obraćenje i mir. Taj pokret Krunice je vodio sam fra Smiljan Kožul sa svojim suradnicima. Udareni su temelji Marijina radija u Hrvatskoj. Tako da su zapravo tehničke pripreme za pokretanje Radio Marije u Hrvatskoj počele 1995. godine, a Radio Marija je onda 1997. godine počela sa svojim emitiranjem i to na današnji dan, 22. dana mjeseca veljače, molitvom anđelskog pozdravljanja, nagovorom i blagoslovom sluge Božjega kardinala Franje Kuharića. U početku prostorije Radio Marije bile su u Zagrebu, dio je Novi Zagreb, Kajzerica. Kasnije smo se preselili na Jordanovac, a sada smo ovdje na adresi Kameniti 111, to je dio Zagreba, Remete. I zahvalni smo i dragom Bogu i svim našim slušateljima, svim našim članovima i naravno svjetskoj obitelji Radio Marije što smo u ovih 25 godina mnogo, mnogo napredovali i u ovom tehničkom smislu, a i u smislu ostvarivanja karizme Radio Marije. Da, evo, kad govorimo i o tom tehničkom razvoju i napretku, vjerujem da je u početcima Radio Marija imala možda jedan studio, kasnije ste se širili kroz Hrvatsku i sada ste čak došli do video streama i prijenosa. Evo, možete li reći malo i o tom nekom razvoju kroz ovo vrijeme? Pa, lijepo ste to primijetili. Ono što treba naglasiti da Radio Marija u Hrvatskoj ima 5 lokalnih frekvencija. Znači, osim u Zagrebu, još se slušamo i u Rijeci, u Opatiji, u Virovitici, u Vukovaru, Vinkovcima i u Splitu. I nekako svjedoci smo da tehnologija strašno brzo napreduje. Sve više i više vidimo da na radio postajama određeni dio programa se emitira i preko video streaminga. To je bio jednostavno logičan potez koji smo mogli napraviti jednostavno uz pomoć naših slušatelja, naših članova obitelji Radio Marija, ali i mnogih anonimnih dobročinitelja. Mi smo došli do mogućnosti da možemo u naš studio ovdje u Zagrebu instalirati kamere. I krenuli smo sa streamingom, takozvani video streaming. I hvala dragom Bogu i Majci Mariji da sada možemo i neke emisije prenositi preko video načina, ali naravno možemo prenositi i slavlja svetih misa
iz naše kapelice, prenosimo nekada i molitve časoslova preko videa, uvijek prenosimo krunice, znači naši molitelji, volonteri koji odvajaju svoje slobodno vrijeme za sve nas, dolaze ovdje i mi me onda preko streama prenosimo i krunice, a naravno, evo, pokušavamo što više u naš program uključiti i prijenos adoracije, znači klanjena pred presvetim. I moram vam priznati, iako mi imamo poprilično bogat program s emisijama, znači ako pogledate naš raspored kroz dan, tu su 4 emisije od sat vremena i još mnogo programa između, ali unatoč svemu što su te emisije poprilično kvalitetne, nama je još uvijek najgledaniji i najslušaniji molitveni dio programa. Pogotovo kada on ide uživo iz naših prostora, iz naše kapelice. I zapravo imali smo veliki pokazatelj toga kada smo imali cijelonoćno klanjanje. To je bilo kroz cijelu noć gledano. I to nam pokazuje zapravo još ono što je i postavljeno u temelje Radio Marije kao takve. Sveta misa, Isus Krist, Blažena Djevica Marija. To je ono zbog čega smo ovdje. A sve ostalo neka bude dodatak toj našoj misiji evangelizacije. Da, to ste divno rekli i to jest točno tako. Molitva je, je li, okosnica programa, temelj programa Radio Marije bilo koje u svijetu, pa tako i Radio Marije Hrvatske, a i Radio Marije Bosne i Hercegovine. Evo, na kakav prijem nailazite kod ljudi? Što se tiče Republike Hrvatske, dakle puno je više, evo, ako bismo uspoređivali Bosnu i Hercegovinu i Hrvatsku, puno je više katoličkih radija, ali Radio Marija ipak ima svoju karizmu i svoju jedinstvenost i posebnost. Kako ljudi reagiraju na Radio Mariju Hrvatske? Na kakav vi prijem nailazite kod, evo, običnoga puka? Pa moram vam priznati da je zapravo taj prijem kod puka, kod laika, ali i kod naravno osoba koje su u crkvenoj hijerarhiji, da je taj prijem poprilično topal, odnosno da nema ništa veće od toga kada čujete svjedočanstvo neke osobe, da mu je Radio Marija promijenila život. Odnosno, ne bi ja rekao da mu je Radio Marija promijenila život, nego jednostavno Bog i Marija djeluju kroz Radio Mariju. Znači, Bog je nekoga dotaknuo preko našeg programa, preko naših otvorenih telefona. I od toga nema većega. Da se neko obratio, da je neko usmjerio svoj život prema Kristu uz pomoć Radio Marije. Ono što kaže Franjo Saleški, možda mogu napomenuti, cilj nam je svima isti, vratiti se k Bogu. A Sara, imamo različite načine kako doći do Boga. Pa Radio Marija je isto tako jedan način. Također, mi smo, ako ćemo pogledati ostale medije ili općenito društvenu sliku u današnje vrijeme, možemo vidjeti da je na snazi određen udar protiv crkve, protiv religije, protiv Boga. I da se to konstantno pumpa svuda okolo nas. Ali mi bismo mislili da će sada broj slušatelja u takvoj jednoj atmosferi pasti. Međutim, događa se obrnuto. Paradoksalno tom što imamo u vanjskom svijetu, mi ovdje u tom istom svijetu imamo sve više i više slušatelja. Ljudi jednostavno traže ovakav program. Ljudi traže put do istine, jer istina oslobađa. I sve više i više shvaćaju da ono što im pruža svijet, da nije nekakva prevelika utjeha, nego da je uglavnom razočaranje. A onda kada otvore Radio Mariju, kada slušaju ove, pa ja bih rekao, umirujuće tonove, kada slušaju pozitivne vijesti, kada slušaju savjete kako ispuniti svoj život, kako pomoći drugome, kako pomoći sebi, onda ja mislim da mi ispunjavamo i svoju misiju. Divno. Spominja sve vrijeme, evo kroz naš razgovor i doći ćemo se i spominjemo volontere i znamo također da su volonteri nezaobilazan dio Radio Marije, jednako kao što je i molitva temelj, tako su i volonteri suradnici. Evo, što možete o tomu reći? Dakle, koliko volontera, suradnika sudjeluje u programu Radio Marije Hrvatske i na koji način zapravo, jel vam se ljudi sami javljaju ili ih vi animirate? Evo, možete nam o tome nešto reći?
Pa zahvalni smo Bogu što imamo ovaj veliki broj volontera. Pazite, svi naši nositelji emisija, to su sve ljudi koji su volonteri, koji odvajaju svoje slobodno vrijeme radi Radija Marije i radi slušatelja. Onda tu imamo sve ove volontere molitelje koji su uključeni u ovaj molitveni program. Imamo i gospodina koji nam uključuje mise nedjeljom, gospodin Stanko. Zatim mnoge grupe molitelja koji tu dolaze moliti krunicu dva puta dnevno. Razni molitelji, odnosno razni volonteri koji sudjeluju u kreaciji samog programa u smislu oko tehnike, oko nekakvih stvari koje trebaju biti pripremljene za program. I to je jedno ogromno bogatstvo. Na kraju krajeva Radio Marija je i izrasla iz volonterske službe, iz dobre volje. Tako da nadam se da će se ta naša mreža volontera i dalje širiti. I volonteri su jako bitan segment Radio Marije, jer jednostavno bez njih mi ne bi neke stvari mogli napraviti na nivou kojem one trebaju biti. Vi dobro znate da se Radio Marija financira od strane dobročinitelja, od dobrovoljnih priloga. Naši prilozi su takvi kakvi jesu, ali tu su volonteri koji onda svojim dobrom voljom, svojim srcem uskaču i tamo gdje možda ne možemo financijski nešto poduprijeti, onda su tu oni da nam pomognu da ovaj program bude što kvalitetniji i što bolji. Mi u programu svaki dan manje više najavljujemo da nam se mogu javiti volonteri, da mogu doći ovdje na razgovor, pa ćemo ih pokušati usmjeriti u neku službu gdje su nam potrebni u neko naredno vrijeme. Ali naravno mogu nam se i javiti preko naše internet stranice radiomarija.hr, gdje onda mogu ispuniti jedan formular, mogu se javiti na mail adresu i onda će dobiti daljnje sve informacije. Da. Vjerujem da su vam evo i prigodom ovog jubileja stigle brojne čestitke i svjedočanstva zapravo volontera. Ima li neko ili više njih koji biste rado podijelili s našim slušateljima? Pa evo, mogu vam reći da neki baš ljudi koji su počeli volontirati još tamo ranih 2000-ih na Radio Mariji, da su sada postali svećenici, postali časne sestre. Neki su se na Radio Mariji i zaljubili, upoznali svoga partnera, partnericu za cijeli život i još uvijek su u sretnim brakovima. Neki su jednostavno preko Radio Marije i volontiranja ovdje, jednostavno su se usmjerili u drugom smjeru, su usmjerili svoj život. Došli su ovdje onako s nekakvom osnovnom slikom Boga, vjere, kršćanstva, a otišli su u svom životu kao misionari. Meni je možda nekako upečatljivija slika jedne osobe koja je ovdje volontirala od samih početaka, znači od tamo negdje 97. 98. godine. To je bila osoba koja nije bila kršćanin, nije bila katolik, ali se nakon mnogo godina, nakon što je prestala volontirati, ona je odlučila, ta osoba, da se krsti, evo sad je član naše velike obitelji. Tako da mislim da su to veliki, veliki zahvati Božje milosti u živote samih volontera, ali i nas samih. Jer jednostavno, mnogi misle da je možda na Radio Mariji, da je tu nešto poprilično lagano, da to nije izazovan posao. Moram vam reći da je poprilično izazovan posao i svi mi, govorim iz svog osobnog iskustva, ali govorim, mislim da mogu reći i u ime ostalih djelatnika i volontera i svih naših suradnika, jednostavno u srcu vas nešto vuče. Teško je, ali netko ti daje snagu da ideš dalje. I to je ono što je ključno. Mislim da nitko od nas ne bi bio ovdje da nije pozvan od Blažene Djevice Marije. Mi smo zapravo ovdje u njenoj službi. Tako i svi volonteri i svi naši pomagači koji nam pomažu da ovaj program ide svakodnevno. A pogotovo naši dobročinitelji, bez kojih naravno ne bi ovo bilo moguće realizirati. Da, doista i divno je čuti, evo Bogu hvala i slava na svim milostima i darovima koje oni preko Radio Marije ostvaruje.
Osobno najviše volim svjedočanstva i moje sljedeće pitanje je zapravo bilo što vama osobno znači Radio Marija i poslanje koje imate. Možda ste djelomice i odgovorili na to, ali evo možda možete i proširiti odgovor. Dakle, i vi ste došli jel, u neko vrijeme, kakve promjene se u vama dogodile možda kroz period rada i poslanja preko Radio Marije? Pa prvo moram reći da prvo osjećam jednu veliku zahvalnost. Jednu veliku zahvalnost što sam pozvan da budem u službi Blažene Djevice Marije, ali i naravno zahvalnost kolegama koji su me prihvatili, naravno i glavnom uredniku Patru Stjepanu Frilu koji me je prihvatio da ovdje budem, ali osjećam i jednu pa popriličnu dozu odgovornosti. Jer mi smo ovdje u službi evangelizacije i nekako možda bih mogao reći baš ovaj kao što je Maksimilijan Kolbe, mi smo u vojsci bezgrešne. I to je jedan jako, jako veliki poziv. I unatoč tome što je biti u vojsci komplicirano, to nije laka služba. Unatoč tome što smo u takvoj jednoj misiji, osjećamo, i ja osobno osjećam veliki, veliki mir u srcu. I mislim da je to nekakva najveći dar koji mogu ovdje, koji sam ovdje dobio, odnosno da znam da je Marija ovdje kraj mene i da ona se brine za sve. Ona se brine kao što se brinula i na večeri u Kani, tako se sada brine i ovdje da sve bude dobro. Koliko god nama to izgledalo u određenom trenutku da neće izaći na dobro, kao da Marija sve to vodi svojom rukom, evo. Da. To je nekako ono što sam ja sebi posvijestio kroz ove nepune 2 godine što sam ovdje na Radio Mariji Hrvatska. Divno, divno i hvala vam što ste podijelili ovo svjedočanstvo sa svima nama i sa našim slušateljima. Voljela bih sad da se malo samo osvrnemo dakle i na sam program obilježavanja 25. obljetnice. Evo recite nam nešto više danas, znamo da u 5 sati i Radio Marija Bosne i Hercegovine će prenositi sveto misno slavlje koje predslavi kardinal Bozanić. Jesam li ja to dobro rekla, ali evo vi nam jeste. Da? Nažalost, prečasni kardinal nije u mogućnosti sudjelovati, ali bit će pomoćni biskup Monsignor Šaško, bit će tu i nunci Giorgio Lingva, tako da naravno i naš glavni urednik Pater Stjepan Frijel će biti danas na slavlju svete mise. A za današnji program mi ćemo kroz cijeli zapravo dan otvarati naše linije, naše telefone, razgovarati sa slušateljima, jer ovo je rođendan svih nas. Nas zovu slušatelji i slušateljice, sretan vam rođendan, kažu. Ja kažem, nije to naš rođendan, to je i vaš rođendan. Mi smo svi zajedno u ovome. Tako da ćemo kroz cijeli dan imati tako jedan prigodan, opušteni program. A onda poslije podne, kako ste i vi sami rekli, bit će prijenos slavlja svete mise od 17 sati. A nakon toga još također prigodan program koji ćemo ostaviti da neka bude iznenađenje. Mm-hmm. Ali budite svakako uz nas, u naš program. Hoćemo, jer evo, kao što ste i rekli, sretan nam 25. rođendan. Evo, i mi se prepoznajemo svakako u tom. Dakle, svi zajedno zapravo slavimo 25. rođendan Radio Marije i onoga što Gospa i Bog dragi svojom milošću i vodstvom čini preko svih nas. Tako je, slažem se, apsolutno. Ne smijemo zaboraviti da je Radio Marija prvi ovakav medij u Hrvatskoj. I to je velika stvar. To često spominjemo tko je prvi osvojio koje prvenstvo u nogometu, tko je bio prvi predsjednik, tko je bio prvi u ovome, u onome. Nije mala stvar biti prvi katolički medij u državi, nije mala stvar, pa evo moramo i to napomenuti. I hvala vam što ste nam omogućili da se javimo u vaš eter. Pretpostavljam da ima i slušatelja koji slušaju Radio Marija Hrvatska i kod vas. Dobro pretpostavljate, jeste, i nama se javljaju slušatelji iz Hrvatske, što nas raduje naravno i diljem svijeta zapravo. Vjerujem da i da dosta slušatelja i Bosne i Hercegovine sluša Radio Mariju
Hrvatske, imamo i te informacije, jeli? Pa to nam je drago i to nam zapravo i pokazuje koliko je obitelj Radio Marije velika i jaka. Mm-hmm. Evo nas su sada posjetili i prijatelji iz Radio Marije Albanija. Mm-hmm. Albanije. To je isto, nije mala stvar, moramo priznati, doći iz Albanije do Zagreba, a drago nam je što imamo i s vama prekrasnu suradnju i s prijateljima iz Srbije. Dobili smo još niz pozdrava, pozdravnih govora iz cijelog svijeta od raznih Radio Marija. Evo, nikad ne bih rekao da ću čuti Guatemalu u eteru, Honduras, Radio Panamu, Rusiju. Mm-hmm. Tako da, evo, uistinu jedan veliki blagoslov i jedna velika zahvalnost. Točno, točno. Bog hvala na svemu. Naš pater Mate se već jutros uputio vama. Sudjelovat će i u Svetom Islom Slaviju i u programu. Andrej, hvala vam za gostovanje, hvala vam za obraćanje našim slušateljima. Evo, možete uputiti još neku pozdravnu poruku, nešto što vam je na srcu za sve nas i onda se odjavljujemo, a ponovno ćemo se uključiti naravno u 5 sati. Evo, Rafaela, još jednom zahvaljujem na pozivu. A dragi slušatelji, budimo vjerni onome što se traži od nas. Budimo vjerni u Euharistiji, u molitvi, u nauku i u zajedništvu. Kada budemo sjedili na stolcu kojeg drže taka 4 stupa, onda ćemo mijenjati i sebe, ali mijenjati i ovaj svijet i onda ćemo biti u najboljoj službi Blažene Djevice Marije i Svemogućeg Boga. Budite uz Radio Mariju i Bosne i Hercegovine i Hrvatske, jer svi smo ovdje zajedno, svi smo jedna velika obitelj, a znate i sami da smo svi najradosniji i najmirniji kad smo u krugu svojih najmilijih, kad smo u krugu obitelji. Hvala vam za svih ovih 25 godina što ste uz Radio Mariju Hrvatske. Hvala vam. Evo, Rafaela, pozdravljam vas. Dragi slušatelji Radio Marije Bosne i Hercegovine, u proteklih pola sata slušali ste prigodnu emisiju prigodom 25. rođendana Radio Marije Hrvatske. Gost naše emisije bio je zamjenik glavnog urednika Andrej Paulus.